Veliki pozdrav, dragi ljudi. Dobrodošli u video u kojem vam želim sa velikom radošću predstaviti moj program Smoothie Manija ljeto 2022. Mnogi od vas već znaju da je Smoothie Manija jedan od mojih najdražih vođenih programa u kojima svi dožive fantastičnu revoluciju. Dugo ga nije bilo, zato je prava prilika da sada napravite nešto za sebe. Ja sam zaista emotivno vezana za smutije jer su oni bili moj početak, jer su bili ono što sam pila 3 tjedna zapravo na samom startu svoje promjene prehrane i evo osobno se osvjedočila u moć koliko su smuti zapravo fantastični i važni. Smoothie, kao što znate, nije samo nešto strpati u blender i problendati i to je to. Treba znati kako to napraviti, trebate imati kvalitetne recepte i trebate imati jasno vodstvo. Kad to sve skupa imate, uspjeh je zagarantiran, a ono što sigurno sa smoothiema možete uvijek svi postići je pravilnija probava, jer na taj način kad pijemo smoothie sa pregrštom voća i povrća zapravo unosimo u sebe vlakna koji pokreću našu probavu koja se regulira. Također, jako je bitno što ćete na takav način sigurno zbog povećanog unosa nutrijenata poboljšati svoj imunitet i malo se nabildati za izazovnu jesen i zimu koja su pred nama. I također, treća stvar, ne manje bitna, pomoću smutija možemo, ako znate kako, i smršaviti i udebljati se ili ostaviti kilažu kako imamo, tako da lako možete doslovce evo, korigirati svoje kilograme na način kako želite ako znate kako ih radite. Ja bih vam sad predstavila kratko što ovaj program obuhvaća. Dakle, Smoothie Manija je 5 dana kada pijemo samo smutije. To će biti od ponedjeljka do petka ove godine, od 29.8. do 2.9.2022. Dakle, ponedjeljak do petak, kad niste doma toliko, jer ako ste doma, svi živi nešto jede, vama je to onda nezgodno. Za tu prigodu pripremala sam posebnu publikaciju, dakle e-publikaciju Smoothie Manija ljeto 2022. U njoj zapravo možete naći posebno kreirane smoothie recepte koji su posredni po tome što imaju i sastav kalorija i broj kalorija, tako da možete s time zapravo po svojoj želji upravljati. Kako bismo bili sigurni da sve pravilno radite, imat ćemo prvi početni sastanak 28.8., dakle u nedjelju, i završni sastanak 3.9., to jest u subotu. Na završnom sastanku sumirat ćemo dojmove i podijeliti nevjerojatne važne nagrade koje ću vam sad predstaviti, a na početnom sastanku ćemo vidjeti jeste li sve naučili, imate li sva znanja koja vam trebaju, jesu li sve namirnice, pa i vaša psiha, spremni za ono što nas čeka. Mi ćemo se zapravo kroz tih 5 dana družiti u zatvorenoj Facebook grupi koja je isključivo samo za članove ovog programa, dakle za sudionike, u kojoj ćete vi zapravo svakodnevno stavljati svoje slike, postavljati pitanja i zapravo ćete kroz tih 5 dana imati moje dnevno vodstvo i mogućnost, dakle, da smo u interakciji svakodnevno, da ja vidim što vi radite, da vi komentirate smutije. Također, praksirat ćemo međufazni post, odnosno autofag, jednu verziju njega, jer ćemo kroz 12 sati konzumirati hranu, a kroz 12 sati nećemo. Time ćemo također tijelu dati malo više odmora od naše hrane, koja iako je tekuća, nema veze, i postićemo još bolje učinke za probavu i za cijeli organizam. A ta publikacija koju imate i sve što ćete zapravo dobiti u ovom programu ostaje vam zauvijek, tako da ćete uvijek moći pristupiti svim mojim sadržajima i možda provesti program samostalno u nekom trenutku. Također imate mogućnost osvajanja zaista vrijednih nagrada. Vrijedni nagrad za sve sudionike. Kad bude počeo program, ja ću vam objasniti na koji način na uvodnom sastanku, na koji način možete osvojiti nagrade, kakve će biti pravila ove nagradne igre. Ali evo samo da znate, nagrade su stvarno vrijedne. Prva je Blender Professional u vrijednosti od 1800 kuna, pravi prijatelj za pravljenje smutija, zar ne? Druga je sa mnom osobno savjetovanje od sat vremena u vrijednosti 500 kuna. Treće je moj popularni online tečaj detoks sokovima u vrijednosti od 299 kuna. Četvrto je knjiga Medicinski med i Celerov sok u vrijednosti 140 kuna. I peta nagrada su dvije Natur kokos zelice u vrijednosti 120 kuna. Kolibri Shop vam dodjeljuje blender, knjigu i kokos zelice, a evo u mojoj režiji je savjetovanje i detoks sokovima. Također, Kolibri Shop je za one koji ne dobiju nagrada i za one koji zapravo žele imati malo bolji uređaj u kući, omogućio i 15% popusta
na taj isti Blender Professional, kao i na sve modele ozonatora. Ako još ne znate šta će vam ozonatori, bit će prilike da saznate u programu. Kako ovo sve funkcionira? Tako da morate prvo proći jedan tečaj. Dakle, možda ste prošli moj mini trening za smutije, međutim, to nije dovoljno zato što puno toga još ja znam i želim s vama podijeliti o smutijima. Kao što sam već i rekla, veliki je problem što ljudi piju smutije zbog zdravlja, a na kraju krajeva prave kombinacije koje baš i ne pridonose našem zdravstvenom stanju, čak ga možda u nekim situacijama i narušavaju. I zato zapravo kod mene na svim programima, tako i na ovom, mora ići prvo znanje, prvo edukacija, tek onda se dalje družimo. Zato služi program koji se zove, to je tečaj smutionica. To je zapravo tečaj na kojem vi dobijete 2 sata predavanja u 5 nekih poglavlja, ili 6 dodatno gratis, gdje dobijete prekrasnu radnu bilježnicu gdje vi zapravo prođete sve o smutijima, sva operativna pitanja, kad piti, što piti, koliko piti, čega ne piti, kakve kombinacije praviti, kako ga sačuvati. Dakle, apsolutno na sva pitanja koja ste bili poslali već i u ovim istraživanjima i koje imate odgovoreno u tvom tečaju. Također u tom tečaju ćete dobiti da vidite kako izračunati svoj dnevni unos kalorija i da postavite cilj sudjelovanja u ovom programu. Da li će to biti gubiti kilograme, dobiti kilograme ili zadržati kilograme. Tako da svako za sebe zapravo to izračuna, a kako svaki smoothie ima kasnije broj kalorija, vi lako to kasnije sebi kombinirate. Zato morate proći tečaj smutionica koji će vam u ovom slučaju biti potpuno besplatan. Inače, tečaj smutionica ima vrijednost 349 kuna. Također ću vam tu ubaciti kao dodatni gratis poklon gorke opasnosti slatkog, moj online tečaj u kojem govorim kako zapravo ljudi svašta nešta potrpaju od tih sladila u svoje smutije i općenito u hranu i onda se čude kako se deblje, kako taj smuti nije zdrav. Taj tečaj ima vrijednost 299 kuna i vjerujte mi da je njegova vrijednost zapravo neograničena jer trebate dobiti znanje za jedan za svaga da znate koja je razlika smeđeg, bijelog šećera, ima li razlike, što su ti prirodni zaslađivači koje sad svi nešto trpaju, da budete svjesni da jedna žlica gavinog sirupa više ili manje u vašem smutiju čini ogromnu, ali stvarno ogromnu razliku. Dakle, to je dodatna stvar koju vam dajem za 299 kuna. Također ću vam dati i predavanje super hrana, jer najčešća konzumacija takozvane super hrane koja realno i ne postoji, ali dobro sad, evo, ne postoji definicija, zapravo ide u smutije. Ljudi su stavljali razne prahove, dodatke, svašta nešta, neke sjemenkice, sve što je zdravo i na kraju naprave nutritivnu glupost jer dodaju hrpu stvari koje ne idu jedno s drugim i s kojim nam se tijelo pati, zbog čega na kraju osjećamo nadutost i ostale probavne probleme. Tako da ću vam dati to predavanje super hrana od 2 sata, vrijednost je također 218 kuna gdje ćete moći sve naučiti oko toga. Zatim će biti jedno live predavanje koje se zove Svjesno jedanje, još ću vam reći kad i koji datum, ili Mindful Eating, gdje ćete naučiti kako i kad jedete dobru hranu, pitanje je jedemo li ju svjesno. Dakle, jedan dodatni drugi, rekla bih, duhovni element cijelom konceptu prehrane koji zaista, zaista nije zanemariv. I također ćete dobiti zapravo preporuku aplikacije za brojanje kalorija, tako da možete i sami raditi neke modifikacije. I za one koji budu prvi dan kupili program, dakle odmah čim se objavi, dodatni gratis, a to je predavanje zablude u voću u vrijednosti 218 kuna, jer mnogi ljudi imaju strah od voća i strah ih je jao kako ću sad šta ću s tim voćem, hoću li moći, da li treba to jesti, ima puno šećera, fruktoze, to deblja i tako dalje. Tako da je pravi trenutak zapravo da razvijemo te mitove zablude u voću i da možete se prepustiti smutima. Ukupna vrijednost svega što sam zapravo sad navela je 1692 kune, ako sam dobro izračunala, a ja vam ovaj cijeli, dakle, program Smoothie Mania, dakle, da se družimo, vođeni program 5 dana i cijeli tečaj smutionice, imate znanje kako to napraviti i sve dodatne stvari koje sam navela, znači od nagrade, od popusta i od svih dodataka koje imate od predavanja, će biti cijena samo, ali zaista samo 349 kuna ili 46 eura. Međutim, ova cijena vrijedi samo do 27.8. u ponoć, dakle do subote, tako da nemojte oklijevati ako ste zainteresirani, ako mi to kliknulo da smuti mogu biti dio vaše svakodnevice, onda se požurite.
Ta cijena vrijedi samo do tog datuma, nemojte zaboraviti da ko kupi prvi dan, automatski će dobiti i predavanje zablude o voću, što je još jedna dodatna vrijednost koju možete iskoristiti. U svakom slučaju, ovaj tečaj, ovaj program zapravo je bio jedna od najboljih stvari ljudi koji su sudjelovali, a sudjelovalo je zapravo već preko 100 ljudi u njemu u prvoj iteraciji. I zaista su bili svi oduševljeni. Mnogi su rekli da je ta knjižica Smoothie Manja, koja je vrlo lijepa dizajnerska knjiga, nije onako popisani recepti u Wordu i to je to, nego je stvarno jedan divni materijal. Kako sama po sebi zrači, privlači ih da prave smutije i kako su zapravo sve druge knjige stavili sa strane i tad prave samo ovakve smutije. Jer je zapravo vam se otvori cijeli jedan novi svijet, što sve možete staviti, kako neobične namirnice mogu biti, nije to samo banana i voće, kako povrće ubaciti unutra, na koji način to iskombinirati, kako sa smrznutim, kako ako mi se žuri. Pa onda možda može biti neki smuti, što kažete na smuti koje ručate, kao recimo neka gaspačo juha, ima i takvih stvari u ovoj knjižici i na kraju krajeva i smuti iz dijela. Tako da možete napraviti stvarno svašta, nemojte se bojati biti 5 dana na smutima. Ako ne uspijete do kraja nikom ništa, ali barem probajte. Svi koji su na ovom programu bili, zaista tvrde da su se onako oslobodili tog straha od pijenja smutija, da im je bilo fora 5 dana bez kuhanja, da sad znaju, imaju to znanje zapravo i tu ma znanje, sigurnost i iskustvo kad su to jednom prošli, ako su 5 dana pili samo smutije, da nakon toga mogu možda 1, 2 dana isto piti samo smutije ili samo za neki obrok piti smutije i da imaju sve argumente da je to fora obrok i da znaju šta čini njihovom tijelu bez da ih, nažalost, okruženje kako često je, osuđuje i priča kao vidim ne kuha samo tamo nešto blenda sebi, djeci ili kome već, ili njega. Tako da, evo, mislim da je to najveća vrijednost ovoga da možete se prepustiti, bez straha sudjelujete u programu, da imate vodstvo, da možete sve što trebate pitati, a za zaista samo 349 kuna, što mislim nikad nije bilo jeftinije i nikad nisam stavila toliko toga zapravo unutra kao za nagradu. Puno je novih ljudi koji me prate, puno mi se povećala mailing lista i htjela sam napraviti nešto ovako, je malo bombastično, drugačije, zbog toga se toliko toga nalazi ovdje. Ukoliko ne želite se možda sudjelovati ovih 5 dana, svejedno savjetujem da kupite, dobit ćete toliko toga, više neće biti ovakve prilike za sve ovo dobiti, tako da uvijek bude onih koji eto kupe, ali ne sudjeluju baš ovog trenutka u programu zbog nekog razloga, ali imate sve na jednom mjestu, možete bilo kad to napraviti sami. Iako bolje je u grupi, jer imate potice, tako da kupite i onda ćete kasnije vidjeti ako baš nešto ne možete li la, ali će vas vjerojatno sama grupa potaknuti na dalje. Treba vam neki štapni mikser ili neki blender, što god, s čim ćete možda blendati svoje smutije. To je sve. Ako vam se to sad svidjelo, a nadam se da je, samo malo scrollajte niže dolje po stranici, tamo ćete naći dio gdje piše kupujem tečaj. Još je cijela ponda jedanput napisana, pa možete kupiti. Požurite se, od ponda vrijedi samo do 27.8. do ponoći. Hvala vam na povjerenju i jako se veseli vidjeti vas na Smoothie Mania programu ljeto 2022. Jer ako želite imati dobar imunitet, smoothie moraju biti prioritet, a kalorijama lako možete po svojoj želji upravljati, to nije problem i na taj način korigirati i svoje kilograme. Ali prvenstveno idemo probati nešto novo, idemo se zabaviti, idemo ne kuhati, idemo viška vremena imati i biti smireni i znati da evo nakon ovog jednog dijela ljeta koji je iza nas, činimo nešto stvarno dobro, jako dobro za naše organizme. Taj benefit ćete svi primijetiti.